Hrvatska je sunčana država, stoga je idealna za pronalazak savršene veze između snage prirode i snage tehnologije. Solarne elektrane svakako su nova tehnologija na našim područjima, koja nam je pomalo nedostižna zbog svoje novčane vrijednosti. No, i to se mijenja. Zahvaljujući poticajnim projektima, sve više Hrvata odlučuje se za solarne ploče kao korisne ukrase na svojim domovima. Kako i ne bi kada solarni sustav u prosjeku uštedi 40 do 70% potreba za energijom godišnje. Sada kada se cijena struje povećava, ovakav sustav zvuči sve primamljivije. Investicija u sunčane elektrane, ako gledamo jednu obiteljsku kuću na krov klasične jedne kuće u Hrvatskoj, može se staviti do 10 kW. I ako gledamo investiciju za jednu elektranu od 10 kW je negdje oko 200.000 kuna, sve zajedno sa papirima, sa montažom, sa puštanjem u pogon i sa svom pratećom dokumentacijom koje, nažalost, ima puno. Vraća se investicija u negdje oko 5 do 6 godina, a potpisuje se sa državom ugovor na 12 godina. I u tih 12 godina se sva proizvedena energija plaća po povlaštenoj cijeni. Tako primjerice obiteljske kuće na području sjeverozapadne Hrvatske prihoduju godišnje oko 45.000 kuna za proizvedenu energiju, dok će one na Jadranu prihodovati još i više zbog većeg broja sunčanih dana. Štednja kroz dugoročno vrijeme nije jedini razlog zašto se isplati uložiti u solarni fotonaponski sistem. Naime, ovi sustavi ne štete okolišu. S njima se sigurno i jednostavno rukuje, on vam stvara neprocjenjiv osjećaj neovisnosti, te ima široko područje primjene, pa je idealno za kuće izolirane od energetske mreže. Prepoznaje to sve više Hrvata, no mnogi odustaju zbog nagomilane dokumentacije. Jedan od velikih prepreka je ta papirologija koja naša administracija u Hrvatskoj dosta zakomplicirala stvar, ali obećanja su da će uskoro se i to promijeniti i onda bi trebali investicije puno brže ići. Mi smo se odlučili, pošto smo vidjeli da je stvarno puno koraka potrebno da se ishode sve dozvole za izradu jedne elektrane. Odlučili smo se da ponudimo našim kupcima i taj servis da odradimo za njih papirnati dio, jer svakom kupcu dok mu veliš koliko koraka je potrebno da ishodi sve dozvole, jednostavno odustane. Ali ako mu mi nudamo i tu uslugu da za njega odradimo papire, vidimo da sasvim drukčije pristupa odluki za sunčanu elektranu. Mi dajemo kompletno, od ideje do realizacije, kompletni proces preuzimamo mi na sebe. Kupac treba samo izraziti želju, sve ostalo je naš posao. Osim što će vam riješiti onaj papirnati dio, kako poduzeće Larix već godinama realizira ovakve projekte, gradi velike elektrane te razmišlja osvješteno, oni za vas biraju i najbolje panele. Hekert Solar, njemački proizvođač panela, koji su, naglašavamo, proizvedeni u Njemačkoj, znači nisu pod njihovom kontrolom proizvedeni negdje u svijetu, nek se proizvode u Njemačkoj. Proizvođačka garancija na te panele je 11 godina, znači unutar 11 godina ako se bilo što desi na panelu, mehanička šteta, oštećenje, mi ga mijenjamo, svaki naš panel ima, mi velimo ime i prezime, svoj bar kod, znači prati se cijelo njegov životni vijek i ako znamo da se potpisuje ugovor na 12 godina sa državom, mi garantiramo da 11 godina će on davati ono što se očekuje od njega, znači nikakav rizik za potrošača je vrlo minimalan u odnosu na neke druge panele. Uz kvalitetu žene sigurno zanima i ona estetska strana solarnih sistema. U stvari izgleda kao da kuća ima jedan lijepi svjetleći krov. Kao što smo naglasili na početku ove priče, nadamo se da će takvih svjetlećih krovova u našoj zemlji biti i više, jer smjer je to u kojem valja poći. Kako za naše dobro, tako i za dobro planete koju nazivamo domom. Ove ploče su definitivno budućnost. A više o boljoj budućnosti doznajte u Larixu, gdje ćete se uvjeriti u najbolja rješenja.